Da li je dozvoljeno nositi piđamu sa crtanim likovima na njoj? U svakom slučaju, ako se radi o velikim osobama, ljudima, smatram da je to svakako treba izbjegavati. Velika većina učenjaka savremenog doba smatrala je da je zabranjeno nositi takvu odjeću. Ako bi se radilo o djeci, možda da čovjek tu bude malo tolerantniji, ali svakako da je bolje i u pogledu djeci to izbjegavati bolje je to u pogledu djece izbjegavati kad su u pitanju a, velike osobe, znači velika većina islamskih učenjaka savremenog doba smatrala da je zabranjeno nositi odjeću na koju imaju likovi.